Dobar dan. Danas ćemo govoriti o računanju vrijednosti trigonometrijskih funkcija nekih posebnih kutova. Kako uopće računamo vrijednosti trigonometrijskih funkcija? Pa jedan način je geometrijski, tako da se konstruira odgovarajući pravokutni trokut, zatim se izmjere duljine stranica i onda računaju omjeri. Nešto slično ćemo danas baš pokazati. Drugi način je tablično. Podaci proistječu iz geometrije i geometrijskih dobivenih podataka. Te tablice izgledaju ovako nekako. U moje vrijeme mi smo koristili upravo ovakve logaritamske tablice i tražeći određeni stupac i redak iščitavali vrijednosti trigonometrijskih funkcija. Na svu sreću danas to možemo puno brže džepnim računalom, odnosno kalkulatorom. Idemo geometrijskom metodom izračunati vrijednosti nekih lijepih kuteva. Krećemo sa jednakostraničnim trokutom. Kada povučemo visinu tog jednakostraničnog trokuta, dobili smo pravokutne trokute sa kutevima 60 stupnjeva i 30 stupnjeva. Izrazit ćemo samo visinu trokuta preko a. Znamo da tu ide Pitagora, je a na kvadrat minus a pola sve na kvadrat. Iskvadriramo, sredimo i visina je a korijena iz 3 kroz 2. Sad kad imamo sve tri stranice ovog pravokutnog trokuta izražene preko a, izračunat ćemo vrijednosti trigonometrijskih funkcija ovih kuteva. Dakle, sinus od 60 je omjer nasuprotne stranice, što je v, i hipotenuze a. Dakle, v kroz a. Kada uvrstim da je v a korijena iz 3 kroz 2, dobijem da je sinus od 60 korijen iz 3 kroz 2. Kosinus od 60 je omjer priležeće katete a pola i hipotenuze a. Dakle, 1/2. Tangens od 60 je omjer nasuprotne katete v i priležeće katete a pola. Opet uvrstimo što je v, skratimo i dobivam da je tangens od 60 stupnjeva korijen iz 3. Kotangens od 60 je priležeća kateta a pola kroz nasuprotna kateta v, skratimo 1 kroz korijen iz 3, malo još to racionaliziramo i vidimo da je kotangens od 60 korijen iz 3 kroz 3. Evo, upravo smo izveli sve 4 vrijednosti trigonometrijskih funkcija na kutu od 60 stupnjeva. Sad tu je važno primijetiti jednu stvar. Primjerice, sinus od 60 stupnjeva je korijen iz 3 kroz 2. Ako taj korijen iz 3 kroz 2 stisnemo na kalkulator, on je negdje oko 0,866. Dakle, važno je znati da je tučna vrijednost sinusa od 60 korijen iz 3 kroz 2, dok je približna vrijednost 0,866. Mi naravno kada god možemo pišemo točnu vrijednost, a kada ne možemo ili kad moramo nešto malo više izračunati, onda računamo sa približnom vrijednošću. Iz istog tog trokuta izrazit ćemo i trigonometrijske funkcije kuta od 30 stupnjeva. Sinus 30 je omjer nasuprotne, dakle a pola, i hipotenuze a, 1/2. Kosinus je omjer priležeće, znači v, i hipotenuze a. Tangens omjer nasuprotne i priležeće. Dobivamo korijen iz 3 kroz 3. Dok je kotangens omjer priležeće i nasuprotne korijen iz 3. Vidimo poznate brojkice, sve te brojkice smo dobivali i tamo kada smo računali kuteve, vrijednosti za kut od 60. Zašto? Pa mi smo već rekli da vrijede komplementarne formule i ono što je sinus kutu od 60 je u stvari kosinus kuta od 30 i obratno. Isto tako, primjerice, tangens od 30 nije ništa drugo nego kotangens od 60 i to se tu lijepo i vidi. Sad ćemo vidjeti što je sa kutem od 45 stupnjeva. Krećemo sa jednakokračnim pravokutnim trokutom, dakle polovici kvadrata. Tu ćemo prvo izraziti ovu hipotenuzu, odnosno dijagonalu kvadrata, opet po Pitagori. Dakle, dijagonala kvadrata je a korijena iz 2. I evo naše kuta od 45 stupnjeva i izrazimo sve 4 trigonometrijske funkcije toga kuta. Dakle, sinus od 45 je omjer nasuprotne katete a i hipotenuze d. A kroz d, pa kad napišemo da je d a korijena iz 2, a i a se krati, dobili smo 1 kroz korijen iz 2, što je nakon racionalizacije korijen iz 2 kroz 2. Kosinus od 45 je omjer priležeće katete i hipotenuze. Dakle, riječ je o potpuno istom omjeru jer su ovdje obe katete jednako duge, pa je naravno sinus od 45 isti kao kosinus od 45 i oba su korijen iz 2 kroz 2. Tangens od 45, s obzirom da je riječ o omjeru kateta, će biti 1 i kotangens će biti 1. Evo vrijednosti
Trigonometrijske funkcije za kut od 45 su jako lijepe, sinus i kosinus su korijeni 2/2, dok su tangens i kotangens 1. Kad malo rezimiramo i sve to složimo u nekakvu preglednu tablicu, ovo je ono što smo izveli danas, dakle vrijednosti 4 trigonometrijskih funkcija za ova 3 kuta lijepa. Evo tu vidimo ovu komplementarnost, dakle sinus od 30 da je isti kao kosinus od 60, tangens od 30 da je kotangens od 60 i tako dalje. I jedan mali primjerčić, izračunaj vrijednost ovog izraza. Dakle, uvrstit ćemo konkretne vrijednosti koje smo sada izračunali. Tangens od 45 je 1, tangens od 60 je korijen iz 3, jedan minus smo prepisali, kotangens od 30 je korijen iz 3 i kotangens od 45 je 1. Kad smo uvrstili, dobili smo ovakav razlomak koji naravno moramo racionalizirati. Množimo, u nazivniku imamo razliku kvadrata 1 minus 3, gore imam kvadrat binoma, pa imam prvi na kvadrat, dvostruki prvi puta drugi i drugi na kvadrat, što kad malo još sredimo, evo vrijednosti izraza koji smo trebali izračunati. I to je sve za danas, jedna vrlo kratka lekcija, nemate čak ni domaću zadaću, a drugi put ćemo vidjeti kako to radimo sa kalkulatorom. Pozdrav!